Slušajte podcast Duhovna misao Hrvatskog radija svaki dan. Duhovna misao. Urednica je Blaženka Jančić. Poštovani slušatelji Hrvatskog radija, govori vam Dubravko Škrlin-Hren, župnik župe Stupnik Lučko. Slavimo danas i spominjemo se sveca svega svijeta, svetog Antuna Padovanskog. Kada bi pitao vjernike, pa i brojne nevjernike tko je on bio, zamišljam vaše odgovore. On je veliki svetac, veliki propovjednik evanđelja, pisac, naučitelj crkve, čudotvorac, slavna osoba i tako redom. No, je li time rečeno ono bitno o njemu? Sveti Antun je u prvom redu bio jednostavan i ponizan, istovremeno veoma inteligentan, osjetljiv za pitanja svoga vremena, sposoban slušati Božju riječ i u njoj nalaziti svjetlo za svoj život i za život povjerenog mu naroda. Sveti Antun je zacijelo bio čovjek izvanredne karizme, u to ne sumnjamo. Sve svoje sposobnosti dao je u službu Bogu i prepustio i Božjem planu o svojem životu. Taj Božji prijatelj zavolio je mudrost koja ga je oslobodila za Boga, jer gdje je Božja mudrost, gdje je Božji duh, ondje je i sloboda. Današnje obitelji i njihovi pojedini članovi čeznu za oslobođenjem i čeznu za slobodom, a zapravo u ime slobode ulaze u ropstvo. Potrebno je oslobođenje od mentaliteta po kojemu se ništa ne smije riskirati. Ne smije se riskirati ulazak u brak, ne smije se riskirati prihvaćanje još jednog djeteta u obitelji itd. No, budući da je život nemoguće osigurati osim u Bogu, obitelji nažalost postaju mjesto tjeskobne brige za sigurnošću, a život nerijetko postaje puko životarenje. Biti slobodan znači uvijek birati dobro. Opredjeljivati se uvijek za dobro je zahtjevno, ali nemojmo se umoriti u nastojanju da živimo i protiv struje nametnutog javnog mnijenja. Bog ima i svoje vrijeme i svoje nacrte. On nas često oslobađa od naših planova, ma koliko bili plemeniti, i pokazuje nam svoj put, kao što je to učinio i svetom Antunu, koji umjesto afrički postaje padovanski, jer tako se Bogu svidjelo. Gospodin je htio da Antun najprije oslobodi i obrati svoje srce kako bi mogao druge obraćati Bogu. Tolika čuda koja su se dogodila po zagovoru svetog Antuna svjedoče da on nije sumnjao kada je iznosio molbe i potrebe Ocu Nebeskome. Vjerovao je da će biti uslišan i Bog je čuo njegove vapaje i molitve. Sveti Antun govori o molitvi kao prisnom razgovoru s Bogom. To čovjeku donosi neizrecivu radost koja često obuzima dušu uronjenu u molitvu. Sveti Antun nas podsjeća da je za molitvu potrebno ozračje tišine koje ima za cilj stvoriti prostor sabranosti i osposobiti za slušanje Boga. Molimo danas upravo to, da nas Bog pohodi svojim svjetlom kako bismo prepoznali njegovu volju i radosno je u svom životu izvršili, kako bismo više slušali Boga koji jedini ima riječi istinske slobode, istinskog mira i vječne radosti.